mislim da smo loše ušli u utakmicu, nismo se držali nekakvih zadataka koje smo se trebali držati i to nam se tako vratilo sa tri primjena pogotka, naše greške po mojem mišljenju i sretno dalje dečkima iz Zagreba i čestitam na pobjedi. Evo, ba ništa, tri boda u gostima napokon, nakon prve dvije gdje smo jako loše odigrali u gostima, napokon pobjeda i evo, ja mislim, skoro zasluženo. Danas 3-1 pobjeda, krenuli smo malo nespretno, dobili smo gol iz greške, očišćene krivo lopte, a poslije gola smo se vratili, stajali kompaktno, čvrsto, ispunili što je trener očekivao i prekrenuli smo i na kraju slavili. Okay. You can speak on English, okay? No English, I'm not English. You can speak on Croatian. I don't speak Croatian. You don't speak, okay. Imamo trenera domaćih, prve nakon utakmice. Nakon utakmice domovi su takvi da su malo ljuti i žalošni što smo izgubili utakmicu. Vrlo rano smo poveli 1-0 i trebali smo tići na 2-3 razlike, ali evo Zagreb je to iskoristio 15 minuta naše žute minute gdje smo primili 3 bezvezna gola. I ništa, čestitam dečkima, čestitam Zagrebu na zasluženoj pobjedi. Bili smo malo umorni, možda nas je poremetila ta utakmica što se igra utorku. Dečki su malo kasnili direktno s posla, oni su izgledali malo svježe, brže, na svakoj lopti su bili prije nas. I evo, svaka čast dečkima, zasluženo su pobjedili.